Na prvu nedjelju došašća 2. prosinca u Sarajevskoj prvostolnici vrbosanski nadbiskup metropolita Vinko kardinal Puljić zaredio je za đakone po trojicu kandidata iz vrhbosanskog bogoslovnog sjemeništa i Franjevačke bogoslovije u Sarajevu. U koncelebraciji su bili fra Jozo Marinčić, provincijal Bosne Srebrene, te još 40 svećenika. Nakon što su kandidati predstavljeni, vrbosanski nadbiskup uputio je prigodnu homiliju. Htio bih upravo vama, dragi kandidati, ova 3 lika staviti kao vašu poruku i poslanje, a to je proročki govoriti naveštaj Kraljevstva Božijeg. U ovom vremenu govoriti o nečem duhovnom, o moralnim vrijednostima, to teško prima. Ali da bi bili istinski proroci, valja biti vjerodostojan. U ovom vremenu kad je kriza ušla i u crkvu, urušavaju se i u crkvi vjerodostojnost navještanja evanđelja. Vas pozivam, primate Duha Svetoga, da preuzmete proročku službu. Tu proročku službu vi ćete ne samo navještanjem riječi Božje, nego svojim celibatom, beženstvom, jer sinovi onog svijeta se niti žene, niti udavaju. Radi Kraljevstva Božjega ostavljate bračni život. Poslije propovjedi kardinal je polaganjem ruku i posvetnom molitvom podijelio sakrament svetoga reda đakonata. Za đakone su zaređeni Ivan Dragičević iz Žepča, Stipica Lešić iz Travnika, Adnan Petar Mihajl Jašarević iz Sarajeva, fra Nikola Pejčin iz Jajca, fra Franjo Baraban iz Rumboka, te fra Josip Kapetanović iz Lepenice.